dobro nam došli. Započinjemo današnju svečanost. Poštovane gospođe i gospodo, želim vam srdačnu dobrodošlicu na svečanost dodjele akreditacijskog i ISO certifikata Opće bolnici Gospić, kojim naša bolnica postaje jedina opća bolnica u Hrvatskoj koja je akreditirana u suradnji sa jednom od najuglednijih svjetskih akreditacijskih organizacija. Posebno pozdravljam naše današnje goste, izaslanika predsjednika vlade gospodina Andreja Plenkovića i izaslanika Ministarstva zdravstva profesora doktora Vilija Beroša, državnog tajnika primarijusa doktora Željka Plazanića. Ravnatelja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje doktora Lucijana Vukovića. Župana Ličko-senjske županije doktora Darka Milinovića. Predstavnike crkvene vlasti, biskupa monsignora Zdenka Križića, kancelara veličasnog Mišela Grgurića i župnika grada Gospića veličasnog Marija Vazgača. Načelnika policijske uprave Ličko-senjske županije gospodina Zorana Zunića i načelnika policijske postaje Gospić gospodina Jadrana Došana. Zapovjednika vojarne 9. gardijske brigade Vukovi, bojnika Antonija Tokića. Direktora udruge poslodavaca u zdravstvu, doktora Dražena Jurkovića. Predsjednika upravnog vijeća Opće bolnice Gospić, profesora doktora Igora Medveda i sve članove upravnog vijeća Opće bolnice Gospić. Predstavnike udruga proizašlih iz Domovinskog rata, predstavnike javnih i državnih ustanova i suradnih zdravstvenih ustanova, sve zaposlenike Opće bolnice Gospić, kao i predstavnike medija koje nas sve ove godine vjerno prate. Sada pozivam ravnateljicu Opće bolnice Gospić, doktoricu Sandru Čubelić, da nam se obrati. Evo, još jednom srdačna dobrodošlica u Opću bolnicu Gospić. Zaista mi je drago da smo se okupili u ovako lijepom broju, ali i povodom ovoga lijepog događaja. Dakle, danas smo ovdje zbog akreditacije. Akreditacija je zapravo jedan opće prihvaćeni postupak kojim se promovira odgovornost za sigurnost pacijenata, ali i kvalitetu u zdravstvu. Naravno, prema međunarodno priznatim i akreditiranim standardima. Akreditacija stavlja skrb o pacijentu u središte svih djelovanja ustanove. Ukratko, procesi se prate, mjere, analiziraju i na temelju dobivenih pokazatelja poboljšavaju. To je proces koji zapravo nikad ne prestaje. Najvažnije od svega što smo uveli jedan cjeloviti program upravljanja rizicima. I sami znate da rizika u zdravstvu ima puno, ali rizike je bitno poznavati, ocjenjivati i smanjivati njihov utjecaj na naše djelovanje,
Rizici mogu čak biti i dobri ako njima upravljamo. Prema svim relevantnim studijama, akreditacija je trenutno najučinkovitiji alat za poboljšanje kvalitete skrbi i sigurnosti pacijenata. Zakon o kvaliteti zdravstvene zaštite Republike Hrvatske daje mogućnost da bolnička zdravstvena ustanova steče međunarodnu akreditaciju i mi smo se odlučili akreditirati prema međunarodno priznatoj akreditaciji agencije AACI, koja je skraćenica od American Accreditation Commission International. Vodstvo bolnice, dakle ja kao ravnateljica, pomoćnica ravnatelja za kvalitetu, doktorica Krmpotić sa djelatnicima jedinice za kvalitetu, pomoćnica ravnatelja za sestrinstvo, sestra Ruža Uremović, njena zamjenica sestra Manda Pavičić-Naglić sa svim drugim djelatnicima, liječnicima, sestrama, zdravstvenim i nezdravstvenim osobljem, prihvatilo je profesionalni izazov i pokrenulo projekt početkom 2019. godine, unatoč činjenici da u tom trenutku zapravo ni jedna opća bolnica, niti jedna bolnica u javnozdravstvenom sustavu Republike Hrvatske nije bila akreditirana, a svjesne činjenice da prakse nema i da ćemo se morati osloniti na svoj rad i svoje resurse. Razmišljanje o akreditaciji naše traje oko 3 godine, a sami projekt i ovaj proces i suradnja sa agencijom traje unazad 14 mjeseci. Započeo je zapravo izobrazbom djelatnika za područje akreditacije i posebno upravljanje rizicima. U srpnju 2019. godine smo se usudili, stekli hrabrosti da pozovemo jednu uglednu međunarodnu američku agenciju da procijeni Opću bolnicu Gospić. Dakle, da procijene jesmo li uopće akreditabilni i da li postoji mogućnost da sve ove standarde primijenimo i stečemo zapravo ovaj vrijedni certifikat. Napravili su takozvani pred audit ili procjenu stanja koja nam je pokazala odstupanja od standarda koje smo željeli doseći. To smo i očekivali. Pogledan je svaki kutak bolnice, pogledan je svaki papirić u bolnici, pogledana je svaka odluka, statut bolnice i sva dokumentacija kao i svaka otpusno pismo i prostor, kako sam rekla. Rezultat procjene je bio da imamo veliki posao ispred sebe i da ipak možemo obaviti. Izvanredne okolnosti koje su se pojavile u našoj državi u cijelom svijetu uzrokovane koronavirusom su nas samo zapravo učvrstili u našoj odluci da ispoštujemo sve standarde. Kad svi znaju točno što u kom trenutku trebaju raditi, puno im je lakše, dalo nam je motiv da ustrajemo i da idemo prema najvišim akreditacijskim standardima. U srpnju ove godine izvršili smo završnu akreditacijsku procjenu koja je ponovo otkrila sitne nedostatke i u sljedeća 2 mjeseca, dakle do 8. mjeseca, smo ih otklonili. Konačno, krajem kolovoza ove godine, dakle prije 10 dana, iz Amerike, zapravo preko naših suradnika, nam je stigao certifikat. Akreditacijski certifikat i uz njega još k tome i ISO 9001 certifikat. Kao jedinoj općoj bolnici u javnozdravstvenom sustavu Republike Hrvatske. Svjesni smo također da je ovo početak jednog dugog procesa. Svjesni smo da će nas se svake godine provjeravati i da poboljšanja nikad ne prestaju. Zapravo, utjeha u svijetu ne postoji niti jedna bolnica koja ima baš 100% ovoga usklađenja sa standardima, ali to je naš cilj koji smo sami sebi zadali. Ovim smo zapravo uvrstili Opću bolnicu Gospić u jednu od 100-tinjak bolnica u Europi koja je akreditirana. Nadamo se da će našim putem ići i ostale zdravstvene ustanove na dobrobit svih svojih pacijenata u Republici Hrvatskoj. Opća bolnica Gospić će im poslužiti
kao potpora svojim znanjem i iskustvom stečenim sa ovog područja. Želim zapravo reći da je ovo danas povijesni događaj. I za kraj, neće ovim postupkom Opća bolnica Gospić postati klinika, ali će biti i dalje bolnica u kojoj želimo da se i bolesnik i oni koji se brinu o našim bolesnicima, dakle zaposlenici Opće bolnice Gospić, osjećaju dobro, zaštićeno i ljudski. Hvala vam lijepo. Dozvolite mi da se meni kao zdravstvenom profesionalcu ili kao medijskom lajku dogodi omaška, pa ja vas lijepo molim da pozdravite danas ovdje prisutnog našeg gradonačelnika grada Gospića, gospodina Karla Starčevića. Nastavimo, dakle, posebno danas ovdje zahvaljujem predstavnicima akreditacijske agencije, gospodinu Krešimiru Antoniji Palisku, izvršnom direktoru i starijem potpredsjedniku američkog akreditacijskog tijela sa sjedištem u Sjevernoj Karolini u Sjedinjenim Američkim Državama. Potom profesorici Jasni Meselić, dekanici Fakulteta zdravstvenih studija Libertas Međunarodnog sveučilišta i dugogodišnjoj ravnateljici Agencije za kvalitetu i akreditaciju u zdravstvu i socijalnoj skrbi, te predsjednici Hrvatskog društva za poboljšanje kvalitete u zdravstvenoj zaštiti pri Hrvatskom liječničkom zboru. Također, doktoru Željku Ferenčiću, direktoru medicinskih poslova u Američkoj akreditacijskoj agenciji. A sada pozivam gospodina Palisku da nam se prigodno obrati. Poštovani uzvanici, kada nakon 15-20 godina rada vani imate priliku kapitalizirati u svojoj zemlji i dodijeliti prvi certifikat, onda vam je to veća nagrada nego što je danas bolnica Gospić dobila. Ja ne mogu reći koliko sam sretan što sam danas na ovom mjestu, tim više što je projekt koji smo 14 mjeseci skupa radili uz uspone i padove i korona situacije koja je vjerojatno bila najneobičniji projekt u zadnjih 20 godina koji smo radili s obzirom na situaciju, ali ja bih rekao još dvije riječi, nadovezao bi se na ravnateljicu u svezi akreditacije. Dakle, akreditacija uvijek krene iz nečeg lošeg. Kada je akreditacija prije 100 godina pokrenuta u Americi, 110 godina u Americi, onda je ministarstvo, tadašnje ministarstvo američkog zdravstva naručilo studiju, odnosno naručilo je inspekciju svih 700 bolnica koje je u to vrijeme u Americi bilo djelovalo. Rezultati te inspekcije ili te procjene su bili toliko šokantni da je ministarstvo odlučilo ta izvješća uništiti. Dakle, ta izvješća nikad nisu doživjela svjetlo dana, ali to je bila osnova da se počne razmišljati o nečemu što danas zovemo akreditacijski standardi. Dakle, to je nešto što već postoji 100 godina u svijetu, odnosno u Americi to postoji 100 godina, i povod za to je bio da je stanje u bolnicama bilo toliko loše da su morali nešto napraviti da krenu naprijed. Slična situacija se dogodila 1993. godine u Francuskoj, kad je bio outbreak HIV-a putem transfuzije, kad je bilo zaraženo 9.000-10.000 ljudi. U to vrijeme je francuska vlada donijela odluku da osnuje agenciju koja će se brinuti za sigurnost pacijenata. I to je njihov početak, njihove akreditacije. Danas su sve bolnice u Americi akreditirane i sve bolnice u Francuskoj su akreditirane. Upravo zato što je to krenulo iz nečeg lošeg. Bolnica Gospić nije krenula iz lošeg, oni su krenuli sa entuzijazmom koji ja mogu sad, ali ne zato što smo danas ovdje, reći da nisam vidio tako često i tako nedavno. Citirat ću jednoga od naših auditora koji su radili na tom projektu, rekao je, nakon 14 mjeseci ovo više nije ista bolnica, kad smo se vratili. Makar smo nekoliko puta u međuvremenu vraćali se na mjesto zločina. Količina promjena koje je ovdje bolnica doživjela u zadnjih 14 mjeseci, okruženje, svijest ljudi o sigurnosti pacijenata, svijest o kvaliteti skrbi. Dakle, sve se promijenilo na takav način da je to teško u ovih par minuta objasniti. Jedino što je ostalo
jednako kao na početku. To je bio entuzijazam i energija koju su oni od prvog dana demonstrirali, gdje sam ja vidio na prvom sastanku da će oni to završiti. A to vam nije baš često, obično bolnice nakon tog prvog sastanka kažu pa možda još nismo spremni, možda bi još trebali malo razmisliti, možda bi trebali vidjeti kako će to ostali. Uglavnom, glavni problem koji sam ja vidio, s kojim sam se suočavao u Hrvatskoj je bio, pa kao prvo, zašto bi baš prvi moramo biti, jer to ima neko drugi, nema, pa onda ćemo mi još malo sačekati, pa će, kad drugi dobiju pa ćemo i mi to onda krenuti. U svakom slučaju, količina entuzijazma je bila na početku takva da smo znali da će oni to završiti. Čak i nakon, vi ste spomenuli procjenu stanja koja nije baš bila, ne znam koji pridjev da upotrijebim, nije bila najbolja, znači nije bila savršena, a vi ste rekli nema veze, mi ćemo to riješiti. Što god i koliko god to trebalo i trajalo. I tako je bilo. Dakle, za manje od 14 mjeseci smo se vratili, u međuvremenu smo radili nekakve druge stvari i nekakve poboljšanja i vi ste rekli sjajnu stvar, ovo nikad ne završava. I tu postoji, dakle, akreditaciju, ako možemo svesti u 4 riječi, one bi bile, oni sada prate, mjere, analiziraju to što mjere i poboljšavaju. I svaki proces koji imaju u te 4 riječi stane. Dakle, oni možda nisu bolji medicinski centar ili lošiji od neke američke bolnice, ali rade isto što rade i oni. Dakle, mjere, prate, analiziraju i poboljšavaju. I nakon tih poboljšanja opet mjere da vide što su dostigli s tim poboljšanjima. I taj proces onda nikad ne staje. Ja samo, evo, čisto zaradi informacije, bio sam u 11. mjestu prošle godine prije što su zatvorili granice u jednoj američkoj bolnici u Atlanti, koja je akreditirana 103 godine. Znači, oni su tamo gdje ćete vidjeti za 102 godine. Ako budete još ravnateljica. Znači, ako budete ravnateljica, onda ćete vi moći spričati tu istu priču. Dakle, vi ste sad na početku, ali na početku je dobrog i lijepog puta. Još jednom vam zahvaljujem što ste nam dali mogućnost da radimo s vama. Bili ste sjajan partner, bili ste sjajno okruženje prijateljsko, cijelom timu, doktorice Krmpotić, svima koji smo sudjelovali na projektu sestri Mandi i sestri Ružici. Bilo nam je lijepo, šteta da je završilo, ali sve dobre stvari imaju svoj kraj. Čestitam još jednom i nadam se da nećete ostati jedini u Hrvatskoj. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Paliski i najavljujem gradski zbor Vila Velebita sa pjesmom Pjevaj mi, pjevaj sokole. Pjevaj mi, pjevaj sokole, pjevaj mi, pjevaj, pjevaj sokole, šaj sokole. Župana Ličko-senjske županije, doktora Darka Milinovića, da nam se obrati. Poštovani izaslaniče Vlade Republike Hrvatske, našeg ministra, gospodine ravnatelju, gradonačelniče, oče, biskupe, ravnateljice, dragi kolege,
medicinske sestre i oni koji skrbe ne o zdravstvenom sektoru, tehničkom sektoru ove bolnice. Postoji mjesto kad čovjek dođe, kad se posebno osjeća, kad je posebno ponosan, kad ga obuzmu i emocije i kad se osjeća kao heroj. Heroj je govoriti ispred heroja koji je iza nas. Ova gospodska bolnica, ono što mi je žao, što nismo ostavili uspomenu Domovinskog rata na fasadama ove bolnice, da se vide u kojim i kakvim uvjetima su djelatnici gospodske bolnice radili tijekom Domovinskog rata. Zato sam kriv ja sam bio ravnatelj kada se uredila ova fasada kakva je sada. Zašto je posebna čast govoriti s ovoga mjesta, jer ja sam na neki način hrabra prošlost, ali i sadašnjost gospodske bolnice. Gospodska bolnica, i to ne treba zaboraviti, je imala 326 zaposlenika prije Domovinskog rata. Za vrijeme Domovinskog rata, odnosno netom prije Domovinskog rata, u nekoliko dana, o tome može svjedočiti i povjerenik Vlade Republike Hrvatske, o tim danima, sa 326 pala je na 76 djelatnika. Danas tih svih 76 djelatnika bi možda zaslužilo pročitati ih ovdje, jer oni su ljudi koji su zaslužni za ovo što imamo danas, naravno uz ravnateljicu i kolege i kolegice i sve one koji rade danas u ovoj bolnici. Moramo znati da je onaj simbol, kao što sam rekao na početku, ovdje nam je i zapovjednik vojarne, gdje tamo. Zapovjedniče, ta vojarna je bila agresorska, 100 metara od ove bolnice. Iza ove linije 200 metara su bila agresori, a bolnica se nalazila u centru agresije. Jedina ustanova u Hrvatskoj, jedina ustanova u Gospiću koja nikada nije dislocirana, odnosno zatvorena i prestala raditi. Čuo sam nedavno intervju jedan gdje su rekli što dolaziti u napuštenu gospićku bolnicu. 20 djelatnika gospićke bolnice u tim vremenima, dakle 100 metara tenkovi, sva je bila izražeta na tenkovima, 200-300 metara zračne linije iza agresor, ali nas 20-ak je ostalo ovdje. Doktor Kovač, možda da smo malo izorganizirali, bilo bi ga Mare, jel da? Bilo bi ga dobro pozvati. Pokojna Đurđa, Josipa, Mile Valentić, pokojni, Karlo Butorac, Marijana Laboratori, Gospić, da ne bi zaboravio nekoga, i ja sam bio s njima, da ne bi nekoga zaboravio, bili smo dole, u podrumu ove gospićke bolnice i čuvali život oni koji su oslobađali vojarnu, oslobađali Hrvatsku. Rekao sam o tome nešto mogao reći i tadašnji povjerenik Vlade Republike Hrvatske za Gospić. Prije desetak godina ovaj gospićka bolnica još jednom bila najbolja u Hrvatskoj. Po anketi pacijenata, dakle to je možda najbitnije. I to je, hvala vam lijepo na tom odnosu. I vama koji ste ovdje, i vama koji sjedite tamo, koji ste radili u gospićkoj bolnici. Je li to je ponos kada te onaj zbog kojeg postojiš zaokruži da si najbolji u Hrvatskoj? Bila je anketa Ministarstva zdravstva, anketa pacijenata i tada smo bili prvi u Hrvatskoj. Ne znam se spomenuo, vidim Katu, ne znam se spomenuo Krešu Tomljenovića koji je isto tih dana bio ovdje uz još, kažem, nas 20. Proces kategorizacije bolnica počeo je, evo, vjerovatno znaju svi, možda gospodin Palicka, ne znam, sam jedan od bivših ministara zdravstva, proces kategorizacije je počeo za vrijeme moje i Draženovo, i došlo je do promjene vlasti, pa je akreditacija zaustavljena i to nije dobro. I ovo je dobro da smo ponovno prvi.
Ne treba se vraćati u prošlost, ali je ne treba zaboraviti. Bili smo prvi u ratu. Vi kolege, vi ste danas heroji, vi koji samo znate iz knjiga o domovinskom ratu, ali danas skrbite o onima kojima je ugrožen život i ugroženo zdravlje. Nema veće sreće, a i mi to znamo, nego kad čovjeku spasi život. Dakle, danas je ovo govor ispred heroja, gospodske bolnice, ispred heroja koji su donesli prvu akreditaciju i ravnateljice koji su donesli prvu akreditaciju u Republiku Hrvatskoj, u Republiku Hrvatsku, i zato kažem, meni posebni ponos, osjećaj, posebni osjećaj daje govoriti uvijek, a i kao ministar govorio sam ispred ove bolnice. Uvjeren sam, gospodine ravnatelju Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, i vama ne treba posebno to naglašavati, jer smo i nas dva zajedno, kao i državni tajnik, radili i borili se za bolje zdravstvo u Republici Hrvatskoj. Nadam se da će i ministar i predsjednik vlade i naravno HZZO imati ne poseban odnos prema gospićkoj bolnici, već onaj odnos koji zaslužuje. Hvala vam, heroji. Dobili ste još jednu počast. Zbog vas će danas Gospić, zbog vas će danas ova bolnica ponovno biti na medijskoj pozornici Republike Hrvatske. Ponosan sam kao onaj koji je bio na čelu ove bolnice, ponosan sam što sam radio u ovoj bolnici, ponosan sam što radim ponedjeljkom, jutorkom i danas. Sve možete sutra ne biti, ali doktor ne možete ne biti. To vam ne može nitko, sutra možda neću biti župan, ali liječnik, vaš kolega, bit ću uvijek. Hvala i zboru koji uvijek u ovakvim prilikama posebne čari daje ovim događajima. I što drugo reći, hvala svima, hvala ravnateljice tebi, ponosni smo svi koji smo danas ovdje, ponosan je danas Gospić, Ličko-senjska županija, ponosna može biti vlada Republike Hrvatske i HZZO, ponosna je Hrvatska danas kada ovako jedna, ja sam se često puta šalio da smo mi klinika Švarcvald, ponosna je kada ovako jedna, po nekima mala, a mi kažemo velika bolnica, dobiva ovako priznanje. Čestitke i evo, stojimo. Ja stojim iza mojih leđa, a ispred vas je heroj domovinskog rata, ali evo i heroj akreditacije u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem našem županu i pozivam gospodina državnog tajnika Željka Plazonića, izaslanika predsjednika vlade i ministarstva zdravstva, da nam se obrati. Poštovani uzvanici, dame i gospodo, moram iskreno priznati, danas sam neizmjerno sretan i zadovoljan što prisustvujem ovoj svečanosti dodjele certifikata Opće bolnice Gospić, koja je uspješno ispunila akreditacijske standarde Američke agencije za akreditaciju bolnica. Zahvaljujem svim djelatnicima, ravnateljici i svim involviranim u rad i trud, koji su pri tome iskazali svoje samoprijegor i svoje napore da dođu do ove akreditacije. To je dokaz da ima znanja, da ima volje, da se i ostale bolnice u Republici Hrvatskoj usklade sa međunarodno priznatim standardima i na taj način pokažu da prate svjetske trendove u zdravstvu. Ujedno osobitna me čast i zadovoljstvo što vas sve ovdje prisutne mogu pozdraviti jasno i u ime našeg premijera, gospodina Andreja Plenkovića, što samo po sebi iskazuje da je i premijer pokazao veliki interes za ovaj proces koji ste vi danas doveli do kraja. I u ime našeg ministra, gospodina Vilija Beroša, a ja imam posebne nekakve spone koje su neraskirive, vjerojatno trajno u meni će ostati između i ove bolnice i ove vojarne preko puta i ovih kolega koji su sada tu prisutni, a koji su sa mnom bili prisutni i 1991. godine na ovim prostorima. Strategija razvoja zdravstva Republike Hrvatske stavlja sigurnost pacijenta i kvalitetu zdravstvene skrbi u središte svojih aktivnosti. U tom smislu je Ministarstvo zdravstva postavilo okvire za neprestano poboljšavanje
pokazatelje kvalitete i drugih čimbenika koji utječu na ishode liječenja. Mi smo donijeli zakon o kvaliteti zdravstvene zaštite koji daje jasne smjernice koje omogućavaju zdravstvenim ustanovama da pokrenu postupak međunarodne akreditacije. U kolovozu je ove godine donijeti pravilnik o mjerilima za međunarodnu akreditaciju. Time je stvoren pravni temelj i otvorila se mogućnost da sve bolničke ustanove jednog dana krenu putem opće bolnice u Gospiću. Još ću navesti samo jedan vrlo važan, ja bih rekao, podatak, a to je da smo mi i zemlja koja je donijela i nacionalni program sigurnosti pacijenta, kojega je najvećim dijelom uz moju podršku i pomoć učinila i sastavila profesorica Jasna Mesarić. I on se sada upravo nalazi u svojoj završnoj fazi svih onih, ja bih rekao, institucionalno-administrativnih puteva koje on kao nacionalni program mora proći. I mi ćemo vjerojatno do kraja ove godine doći na završetak tog procesa, tako da ćemo biti jedna od rijetkih zemalja u svijetu ili među prvim zemljama u svijetu koji imaju nacionalni program sigurnosti pacijenta. To je nešto što ima svoju ogromnu, ogromno značenje u našem svakodnevnom medicinskom radu. Akreditacija je vanjska ocjena kvalitete zdravstvene ustanove, jedan je od alata koja unaprjeđuju i ujednačavaju kvalitete zdravstvene zaštite i sigurnosti pacijenta, jer njome poboljšavaju usluge zdravstvene skrbi. Ono što gospodin Poliska nije rekao, vi se danas na tržištu zdravstvenih usluga jednostavno bez akreditacijskih standarda uopće ne možete pojaviti, odnosno neće vas niko sa ozbiljnošću i respektom primiti, a to će nam vrlo brzo doći i do izražaja u edukaciji naših studenata, jer će svi studenti morati svoje kliničke vještine praktično obavljati u akreditiranim ustanovama ili na akreditiranim odjelima. I to je jedan veliki zadatak koji će naši fakulteti medicinski, svi oni koji imaju status klinike, morati u narednom periodu učiniti. Još jedan put u ime Ministarstva zdravstva izražavam veliko zadovoljstvo, pa ja bih rekao i više od toga, što je Gospić prva bolnica koja je uspješno okončala akreditacijski postupak. To jasno nije važno samo za naše građane Ličko-senjske županije, koji tako imaju priliku se liječiti u jednoj akreditiranoj zdravstvenoj ustanovi, već je to važno i za cijelu Republiku Hrvatsku, kao ključan preduvjet i kao jedan, ja bih rekao, svjetionik onome čemu sve bolnice u Republici Hrvatskoj, bez obzira na njihov status i njihov nivo, trebaju težiti i što je po mogućnosti prije ostvariti akreditacijske standarde, a poglavito ako se mislimo baviti onim što imamo, ja bih rekao, prirodne preduvjete u maksimalnom Bogom danom sadržaju kvaliteti, a to je naš takozvani zdravstveni turizam, jer bez akreditacijskih standarda vi ne možete uopće konkurirati ponudom svojih zdravstvenih usluga na svjetskom tržištu zdravstvenih usluga. Evo, u tom pogledu još jedanput svima čestitam, naročito, neće se župa naljutiti, ravnateljici koja je iskazala veliki, veliki napor, veliki trud, veliku želju. Ja bih rekao jedan veliki emotivni odnos prema tom procesu i to mislim da bi trebao biti doista jedan način na koji će svi ostali ravnatelji i ravnateljice u Republici Hrvatskoj se ugledati i dostići ove akreditacijske standarde. Još jednom svim radnicima i djelatnicima čestitke i želim vam puno, puno sreće u vašem budućem radu na dobrobit svih naših pacijenata i građana Ličko-senjske županije, pa i šire. Još jedan put sve najbolje. Toplo zahvaljujem doktoru Plazoniću, a sada pozivam gospodina Krešimira Antonija Palisku, ravnateljicu naše bolnice, doktoricu Sandru Čubelić, i pomoćnicu za kvalitetu, doktoricu Ivanku Krmpotić, da dođu ovdje na pozornicu kako bi izvršili svečanu primopredaju akreditacijskog certifikata i ISO certifikata Opće bolnice Gospić. Hvala.
izvedu pjesme Vila Velebita. Voj ti Vila, Vila Velebita, i naše nama svima čestitam na dodjeli prestižnog certifikata, te pozivam sve prisutne na kratko osvježenje koje su nam pripremili vjerni djelatnici naše kuhinje uz poštivanje svih epidemioloških mjera.